kada je osnovan, kako se zove njegova navijačka skupina, na kojem stadionu igra, na koji će preseliti vrlo brzo i zašto baš NK Osijek. Samo su neka od pitanja na koje odgovore ponudio klub navijača Bijelo-Plavi učenicima dvaju četvrtih razreda Osječke osnovne škole Franje Krežme. Potaknuti smo činjenicom da Osijek se bori za naslov prvaka, mi imamo relativno dosta mal broj navijača na tribinama, pa pokušavamo volonterski sebe dati u taj projekt i pokušati privući navijače na tribinu. Mislim da djeca koja su rođena u Osijeku, koja idu u školu u Osijeku, da ne bi trebala ni za kog drugog navijati nego za nogometni klub Osijek. A ljubav se razvija od najmanjih nogu, kada su već roditelji propustili uzeti svoje dijete za ruku i odvesti ga na gradski vrt, možda će njihova djeca odraditi taj posao i vratiti na stadion svoje roditelje, među kojima je sigurno puno uspavanih navijača Osijeka. Objasnit ćemo djeci nešto malo o povijesti nogometnog kluba Osijek, o povijesti navijača, zanimljivostima, što se događa na tribini, kako se ponaša na tribini, i jednostavno ih potaknuti da dođu i da svojim prisustvovanjem poboljšaju tu kulturu navijanja. Zadnje utakmici sam bio Osijek Hajduk. I planiraš li ići u buduće, iduće sezone? Kako ti se sviđa? Pa super je i jedva čekam da se izgradi novi stadion. Je li bolje ići na utakmicu ili gledati na TV? Bolje ići na utakmicu, dobijemo taj doživljaj. Među učenicima osnovne škole Franje Krežme već je puno malih navijača Osijeka, pa su djelatnici škole, kako nam otkriva ravnateljica, jedva dočekali jednu ovakvu akciju. Naravno, imamo puno sportaša i naša škola je baš sportska škola. Imamo rukomet, košarku, mali nogomet i nama je jako drago da potaknemo djecu da budu i aktivni navijači. Jer na stadionu su u prvim redovima već nekoliko sezona njihovi vršnjaci koji već imaju svoje heroje i izrađuju im plakate i poruke podrške. Mile, Lonka i Kiki zato su djecu puno više od običnih igrača Osijeka. Od kad sam rođen. Od kad si rođen navijaš za Osijek? Da. Zašto Osijek? Zato što živim u Osijeku. Naš grad, naš klub. NK Osijek je dio identiteta grada Osijeka i držimo prirodnim da Osječani koji vole njegove ulice, parkove i igrališta vole i klub koji nosi njegovo ime. Poručuju iz kluba navijača Bijelo-Plavi i za jesene najavljuju provođenje ove akcije u svim osječkim osnovnim školama.